Žao je novi način financiranja pomoći za opremu novorođenog djeteta u gradu Osijeku, a koje je do sada iznosilo 4000 kuna za svu rođenu djecu na području grada. Primjerice, 10 dijete u obitelji znači će da će grad Osijek izdvojiti 20000 kuna. Znamo da takih obitelji nema puno, ali znači po djetetu će ići 2000 kuna. Treće djete znači 6000, četvrto djete 8000 i tako dalje. Na današnjem sastanku u gradu dogovoreno je kako će grad Osijek prihvatiti financiranje izrade urbanističkog plana uređenja prostora bivše ljevaonice Olt, te će uskoro biti raspisan natječaj, a u konačnici ovaj godinama zapušten prostor zasjati nekim novim sjajem. Uz ostalo, dogradonačelnica Lovoković odgovorila je na tvrdnje nekih građana kako su pri uređenju Trga slobode porušena sva stabla. Naravno, to nije točno, porušila su se ona koja su se po projektu trebala ukloniti, koja su na trasama instalacija, ovo je sve drugo ok. Gradonačelnik pak Osijeka najavio je večernji dio programa za Dan grada Osijeka 2. prosinca. U dvorani Gradski vrt, uz Grdovića, Osjećajna Pejakovića, uz opću opasnost i sve one sadržaje koje smatramo bitnim. Vjerujem da ćemo kao predgrupa se dogovoriti, ali evo, Željko dobio zadatak da napravimo jednu dobru proslavu, pučku proslavu za Dan grada. U gradu se danas moglo čuti kako je grad više nego zadovoljan najmom gradskih lokala. Naime, od 427 prostora koje ima, trenutačno je prazno svega 19 poslovnih prostora.